Gospodine Medved, dobar dan. Dobar dan. Nalazimo se u Turnju kod novog muzeja Domovinskog rata. Što za vas znači ovo mjesto? Stožena točka obrane grada Karlovca i domovine Hrvatske. Mjesto prepuno emocija, mjesto koje je iznimno značajno u Domovinskom ratu. Nažalost, mjesto gdje su mnogi hrvatski branitelji ostavili svoje živote i vrlo rado dolazim na ovo mjesto prisjetiti se tog vremena. Vi ste u politici jedan od simbola toga vremena. Kako danas gledate na Domovinski rat? Ponosan sam na sve ono što sam zajedno sa dragim prijateljima činio. Ponosan sam što pripadam toj generaciji koja je imala priliku dati svoj doprinos u stvaranju i obrani Hrvatske. Tri put ste ranjeni, a jedno ranjavanje smatrali ste ogrebotinom. Kako to? To su bile teške okolnosti, veliki broj poginulih, veliki broj ranjenih i svi mi koji smo bili ranjeni tako da smo mogli nastaviti svoju borbu, nekoliko dana u bolnici, previjanje i nastavak borbe. Bili smo svjesni svoje obveze, svoje odgovornosti, da je to vrijeme, sad ili nikad, vrijeme kad se mora obraniti svoje zemlje. Jel možete s nama podijeliti neki smiješan događaj koji možda i dan danas prepričavate sa svojim ratnim prijateljima? Puno je takvih događaja, ali dugo bi trajalo. Kažu da braća po oružju ostaju zauvijek povezani. Žive li vaša ratna prijateljstva i danas? Naravno. Prijateljstva koje su stvorena u tim okolnostima u ratu su trajna. Povjerenje je nešto što je neraskidivo i naša dostupnost međusobna jedan drugom je zapravo nešto što krasi hrvatske branitelje. Nakon rata nastavili ste vojnu karijeru, a danas ste ministar hrvatskih branitelja. Dakle, Tomo Medved, branitelj, vojnik, političar. Što vas najbolje definira? Tomo Medved. I to je to. Pošteno. Uglavnom ste ozbiljni, često i namršteni, kažu ljudi. Jeste bili strog zapovjednik? O tome najbolje sude moji vojnici, a bilo ih je jako puno kroz moju dugačku vojnu karijeru, obnašajući niz različitih dužnosti. Ono što je sigurno, pokušao sam i uvijek sam težio biti pravedan. Jeste li i danas dostupni kada predstavljate svoje ratne prijatelje u vlasti svima njima? Čula sam naime da uopće niste mijenjali broj telefona koji neumorno zvoni. Pa dugi niz godina nisam mijenjao broj telefona iz jednog jedinog razloga, a to je da budem dostupan što je moguće većem broju dragih prijatelja, hrvatskih branitelja, članovima obitelji naših poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja, upravo s ciljem da i danas sa pozicije ministra hrvatskih branitelja zajedno sa našim udrugama iz Domovinskog rata pomognem onima kojima je pomoć potrebita. Jesu li moguća prijateljstva u politici ili su to u odnosu, po vašem mišljenju, na ratna prijateljstva ipak samo interesne poveznice? Dakako, kao i u svakoj sferi društva, tako i u politici moguća su prijateljstva, ali ono što je važno u politici je odgovornost, spremnost na donošenje teških odluka i spremnost na služenje svome narodu. Čini li vam se ponekad da vam je možda bilo lakše na ratištu s puškom nego danas u uredu s gomilom papira? I jedna i druga okolnost je zahtjevna. Tada je bilo opasno za život. Tada se je zahtijevala drugačija vještina, hrabrost, odlučnost. Danas je više potrebita mudrost, staloženost, razboritost i spremnost na donošenje odluka. Znamo da mnogo radite, ali ajmo sad prestati o poslu. Može? Može. O poslu više nećemo. Kako izgleda jedna vaša tipična nedjelja? Nažalost, rijetko sam kod kuće. Često su programi i nedjeljom, obzirom na obljetnice iz Domovinskog rata. Ali ti rijetki trenuci kad sam kod kuće, svakako nedjeljom idem na svetu misu i vrijeme provedem sa obitelji. Vjera vam je važna u životu? Svakako. Uz vjeru i domoljublje, što je još na vrhu vašeg sustava vrijednosti? Obitelj. Trpi li vaša obitelj zbog vašeg posla i pitate li se ponekad je li sve ovo vrijedno toga? Dakako da trpe, ali ne postavljam si takova pitanja jer to je moja odluka i moja spremnost nastaviti doprinositi svojoj domovini. Kad smo već kod obitelji, pomažete li u domaćinstvu ili ste možda gost u svome domu? U trenucima kad sam doma vrlo rado pomažem. Kuhate li? Pa u raznim prigodama kada je u pitanju kuhanje gulaša ili roštilja. Je li u pitanju onda gulaš od divljači? Čula sam da ste i dobar lovac ili su možda to lovačke priče? Pa o tome koliko sam dobar lovac najbolje svjedoče moji kolege, lovci. U prirodi pronalazite svoj mir? U prirodi. U prirodi. Koliko često onda odlazite tamo? Samo kada je lov u pitanju ili ponekad odete samo u šetnju? U svakoj prigodi kad je to moguće.
Gledali smo svi video koji se zove Banijska praskorzorija, reportera, odnosno snimatelja Hrvatske radiotelevizije Gordana Lederera. Kako je bilo tada? To je jedna crtica iz mog života koja budi posebne emocije. Poznavao sam dragog prijatelja Gordana Lederera. On je kao snimatelj Hrvatske radiotelevizije boravio s nama, s Tigrovima, na Banovini. Nažalost, poginuo je na Banovini. Pokušao sam, kada je bio ranjen, izvlačio sam ga, previjao sam ga. Posljednje riječi smo razmijenili. Divan čovjek. I kao snimatelj Hrvatske radiotelevizije, snimajući velikosrpsku agresiju i hrabre hrvatske branitelje, dao je neizmjeran doprinos slobodi koju danas živimo u ulozi snimatelja. I to je dokaz da su mnogi ljudi dali svoj doprinos u obrani i stvaranju Hrvatske. Vaš dom je danas u Zagrebu, no niste zaboravili ni na svoj zavičaj kojem se rado vraćate. Kako vidite budućnost hrvatskog sela? Naša vlada je uložila velike napore u održivost sela, a pred nama su mnogi izazovi i prilike za očuvanje našeg sela, a poglavito moramo biti usmjereni ka proizvodnji zdrave hrane, jer hrana je preduvjet za opstojnost društva. 30 godina od početka i 25 godina od kraja rata, ali evo danas se borimo s nekim drugim problemima, a vi ste opet na prvoj crti. Vjerujete li u bolju budućnost? Svakako, ja sam optimista i u najtežim danima obrane domovine bio sam optimista i danas, uvjeren sam, hrvatski narod posjeduje taj potencijal, posjeduje tu razinu odgovornosti prema svojoj domovini. Angažiranjem svakog od nas i davanjem svega onog što čovjek najpozitivnije ima u sebi, stvorit ćemo zemlju blagostanja. Šta biste poručili mladima, posebice onima koji svoju sreću pokušavaju naći preko granice? Da imaju vjeru u sebe, neka im uzor budu oni mladi koji su svoje živote položili za obranu domovine, da nastave izgradnju zemlje na ovim temeljima koje ostavlja naša generacija. Lijepa poruka za njih. I može sad gospodin Medved nekoliko brzopoteznih pitanja? Može. Vojska ili politika? Vojska pa politika. Dinamo ili Hajduk? Dinamo, ali iznad svih Hrvatska, naši vatreni. I crno ili crveno? Plavo. To je boja našeg neba, mora, ali to je boja Hrvatske demokratske zajednice. Gospodine Medved, hvala vam lijepa. Sretno i čuvajte se. Hvala.